šefovi kuhinja mediteranskih europskih regija, nastavnica na SKME, to je naša udruga kuhara, profesionalaca, a i amatera s područja Dalmacije, cijele Hrvatske, a imamo i članova iz drugih zemalja koji se osjećaju članovima mediteranskih europskih regija. Ja sam predsjednik Škmera, prvi među jednakima. Uz bok sa mnom su Hrvoje Zirojević i Marija Lulić, i u našoj akademiji su još Nives Delić i Alma Arašić Premec, i to je nekakav uži tim ljudi koji ovdje organizira posao. Organiziramo razne tečajeve, radionice i škole, a pričamo o tom na svim raznim simpozijima, druženjima, kuharskim natjecanjima o važnosti obrazovanog kadra. Znači, danas u Hrvatskoj ima posla za svih koji žele raditi. Ima puno turista, to odmah znači i puno novaca, puno restorana. Međutim, ima puno njih koji osoblje računaju kao zadnje, osoblje računaju kao trošak, i onda im se dogodi to da ne mogu izvršiti radne zadatke, odnosno da ne mogu izvesti sezonu do kraja. Imamo jako puno raznih tečajeva, radionica. One mogu biti i za neiskusne, apsolutno kuhare za amatere, za one sa ovim nekakvim znanjima, mlađe kuhare. Međutim, sigurno je da i šefovi se trebaju unaprijediti, postati bolji, upoznati se sa novim proizvodima, sa novim trendovima, sa drugim kulturama hrane. Inače, za kuhare se uvijek kažu da su nekako svoje glavi, da su zatvoreni i da ne žele dijeliti svoje recepte. Šefovska pozicija vas stvori takvim. Znači, morate znati kad ćete reći dosta i stop ili nešto napraviti. Međutim, kad ih neko pozove, kuhari dijele svoje znanje, nekad je to šepurenje, a nekad je to ono zbilja u detalje. Tako da ove godine na Biseru mora očekujemo i kuhara francuskog predsjednika, koji je nasljednik Bokiza u cjelokupnoj francuskoj kuhinji. Znači, postoji jedna vrlo popularna škola koja se zove La Chef, koja je u dvotjednom turnusu, gdje se uče osnovne tehnike svih vrsta kuhanja. Najčešće se radimo u 10 dana, po 7 školskih sati, gdje kroz određenu namirnicu upoznajemo hranu. Znači, imamo biftek, koji su dijelovi bifteka, kako se čisti, kako se marinira, šta se iz kojeg dijela bifteka reže, kako se pripremaju, termički obrađuju, kako se mariniraju, pa je tu govedina, pa je janjetina, pa je riba, pa je hobotnica, pečemo domaći kruh, domaća peciva, uvijek su tu deserti, prilozi. Znači, to je jedna cjelokupna, sveobuhvatna škola koja je sabijena u 2 tjedna i mislim dosta intenzivna, i mislim da to je jedan naš forte gdje radimo. U Splitu je velika koncentracija restorana, to se lako može primijetiti ako prošetate Rivom, pa Marmontom, pa napravite krug po malim ulicama, po gradu. Svak nešto nudi i to je u redu, samo moraju svi kad zatvore u 11. mjesec ili kad otvore u 1. 2. mjesec svoje osoblje poslati na nekakve edukacije, odnosno svi skupa se trebaju educirati, jer jednostavno vas vrijeme i konkurencija pregazi, jer ljudi i restorani bez tradicije jednostavno će napraviti ko balončić i samo će na dan puknuti i nestati.